Dobrodošli na svečanu proslavu 20. obljetnice Hrvatskog društva pisaca u Zagrebačkom kazalištu mladih. I molim vas velikim pljeskom pozdravite Zorana Ferića, trenutnog predsjednika Hrvatskog društva. Nikada prije i nikada poslije na ovom mjestu bila je koncentracija značajnih i važnih pisaca za hrvatsku kulturu. Večer za naše članove imam razloga za neki oblik ponosa, jer uostalom oni koji su radili kao organizatori nekakvih javnih djelatnosti, neplaćenih djelatnosti, dragovoljnih djelatnosti, znaju koliki je to utrošak vremena. Ajde, dana kad smo osnivali ovo društvo, u ovoj istoj dvorani, stjecajem okolnosti, naš član, utemeljitelj je bio Slobodan Šnajder, koji u to vrijeme bio ravnatelj ovoga kazališta, tako da smo mogli besplatno dobiti dvoranu. Zahvaljujem sadašnjoj ravnateljici što je također omogućila da besplatno se nađemo baš prigodno, recimo u ovoj dvorani. Zahvaljujem naravno svima koji su došli da uveličaju našu proslavu. Ja mislim da ovo društvo u proteklih 20 godina doista ne samo okupilo neke relevantne književnike, praktično cijela ona kreativna generacija srednja i mlađa, ajde sad već, ima i dosta starijih, i zapravo ti mlađi su pretvorili se u srednju generaciju, ali neprekidno da zapravo dolaze nove generacije, tako da smo još uvijek izgleda jako privlačni onima koji tek ulaze u hrvatsku književnost. Našla sam biser kamen u sjenci tvog osmijeha.